Zada torta sastojci potrebno je 300 g petit keksa ili titurskog turskog tri pudinga od karamele 1 le mleka, 300 g kristal šećera, 250 g margarina, 200 g šlaga, 200 ml kisele vode, 200 g bele čokolade priprema odvojiti od 1 le mleka, malo cisto da se rastvori puding. Ostatak mleka staviti u šerpu sa šećerom da provri kada zavri mleko sasuti rastvoren puding i mešati sve dok se ne zgusne. Iz šerpe puding prebaciti u posudu za mučenje. Dodati u vruć puding čokoladu i mešati sve dok se ne rastopi. Ostaviti da se filo ohladi. Zatim ohlađen puding dobro izraditi mikserom, pa dodati margarin i mujiti sve dok se ne sjedini. Filovati. Ja ne umaćem keks jer je i suvi se mekan. Po želji možete umutiti šlag sa kiselim vodim ili mlekom. Ređati keks plus fil plus tanak sloj šlaga. Sve dok se ne potruši materijal. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.